Željko Sopić održao je prvu prozivku u ovoj godini. Na početku priprema ima 31 igrača. Nedostaje tek Emanuel Banda, kojeg neće biti tijekom siječnja zbog nastupa za Zambiju na Afričkom kupu nacija. Za razliku od prošle godine, kada su pripreme trajale čak 7 tjedana, sada sve mora stati u 3 tjedna. Zovu se samo pripreme, imamo za 3 tjedna utakmicu protiv Gorice u Gorici i najvažnija stvar koju vam mogu sad reći, podijeliti s vama, je to da su igrači odradili ono što su trebali po pitanju fizičke spreme ovih zadnjih 7 dana. Posljednju utakmicu Rijeka je odigrala pred nešto malo više od 2 tjedna, tako da ovo neće biti klasične fizičke pripreme. Znači, samo ćemo jednostavno intenzivirati taj nogometni dio. Znači, bazu neku, ja se nadam da nismo previše niti izgubili niti ništa, jednostavno ćemo raditi na uigravanju i podizanju te, kako bi rekao, nogometne moći da što duže trajimo i da možemo što duže trajati u tom pritisku na protivničku ekipu. Rijeka će pripreme početi i završiti na Rujevici, a između toga odlazi u Čatež na 5 dana, gdje će odigrati 2 utakmice protiv Radomlja i Šturma iz Graca, dok će generalka biti protiv Brava na Rujevici. To je u principu 2 tjedna ozbiljnog rada i onda priprema, pošto imamo kroz prizmu te prve utakmice u Gorici, moramo gledati drugu utakmicu protiv Hajduka koja dolazi za 4 dana, znači moramo ući odmorni, svježi, pametni u to. Igrači su se okupili na Rujevici prije prvog treninga, te uz izmjenu dobrih želja krenuli u novu godinu. S moje strane mogu reći da je predivno vidjeti ponovo suigrači, iako je prošlo samo 2 tjedna. Spremni smo, veselimo se drugom dijelu sezone. I što reći, nadam se da ćemo ući spremni i nastaviti sa dobrim rezultatima i dalje. Nakon posljednje utakmice prošle godine, trener je izrazio nadu za 3 pojačanja u svojim redovima. Ja osobno bih želio da proširimo malo kadar po pitanju kvalitete na nekim pozicijama, a sad kad krene prelazni rok 7. mislim da kreće u ponoć, da ćemo pokušati izreagirati ako će to biti moguće. A znamo svi da zimski prelazni rok nije baš tako jednostavan kao što je ljetni. Pojasnio je kako nije mislio na pojačanja isključivo za početnu 11-orku koja je izborila 2. mjesto na polusezoni. Poučeni negativnim iskustvom utakmice kao što je Slaven Belupo, gdje nam fali 4-5, ne znam koliko igrača je falilo tada, šta objektivno, šta subjektivno, jednostavno znamo da bi nam trebalo nekim pozicijama širina kadra. Znači, ja nisam govorio da nama treba nekoj poziciji prva opcija, ali ne znam šta. Od novih starih imena u kadru su se s posudbe vratili Damjan Pavlović iz Švedske i Niko Gajzler iz Orijenta. Pa dobro, Pavlović i Gajzler su se vratili sa posudbi, tu su sa nama, do daljnjega. Na njima je da na svakom treningu iskoriste datu šansu kao i na svima drugima i to je to, mislim, nema tu isto kao i sa ova 4 juniora koja smo priključili. Ne samo radi broja, nego zbog toga što su dečki stvarno dobro odradili polusezonu i to im je jedna vrsta nagrade. Trakavica zvana Selahi još nije dobila svoj kraj. Za sada ništa novo. Do pojačanja je pak došlo u stručnom stožeru, došao je Josip Paušić. Gospodin Josip Paušić je radio sa mnom u Gorici i kad sam ja ovdje došao, ja sam njega odmah htio dovesti, ali jednostavno zbog toga što je dugo radio u Gorici, zbog nekih drugih privatnih stvari, dečko se nije mogao odlučiti odmah, jednostavno htio je biti korektan prema svom bivšem klubu Gorici, prema svemu. Na probi je 21-godišnji Mario Ljevar iz Bjelovara koji će pokušati izboriti ostanak u Rijeci zajedno s drugim igračima koji će htjeti poboljšati svoj status i minutažu u riječkoj slačionici. Svako se može nametnuti, znači, znate kako kažu treneri, kad sam ja bio mladi igrač, govorili su svi krećemo od nule. Ja vam sad kažem da je to najveća laž na svijetu, ne krećemo svi od nule, nikad nećemo kretati svi od nule i... Znači, dečki imaju realnu mogućnost da se nametnu, ali imamo 3 tjedna, ljudi, 3 tjedna. Znači, za 3 tjedna je utakmica. Naravno da oni koji su igrali u prošloj sezoni, koji su iznijeli najveći teret, da su u prednosti. Mislim, glupo bi bilo da ja sad nekog tu lažem ili ne znam šta, nisam ja taj. Do 7. siječnja tako će Rijeka boraviti na Rujevici, a iz Čateža će se vratiti u svoju bazu 12. siječnja.